Sad vi ovo licemjerstvo. Kreiraš inflaciju stiskanjem cijena, laganje za eurozonu, neulaganje u vlastite izvore električne energije koja ti je prijeko potrebna za proizvodnju, kuhanje, šta god nam je bitno. Ovo vam je pipa za hladnu vodu. U Pevexu ista ova pipa hladna, isti je, samo da kažem, poljski je proizvođač, dakle da zavisni troškovi su isti, prijevoza i tako dalje, otpakiravanja, 35 eura, Pevex, znači Radić i Vujnovac. I s druge strane imate pipa centar, dakle inflacija, 13 eura. Isti proizvođač. Druga stvar, ona paprika od Podravke u staklenci od 1.1.2023. godine do danas narasla 60%. Ta ista Podravka koja je praktički pod nadzorom vlade i vlada je poprilično reagirala da se kupe Vujnovčeve kompanije, tako da Podravka naraste, ok. Ali s druge strane nije ništa napravila da zaštiti naše ljude. Ali onda dolazimo do ove najveće sada licemjernosti, porast obične staklenke kuhane paprike, gdje vlada poziva na bojkot, pazite sad vi ovo licemjerstvo, kreiraš inflaciju stiskanjem cijena, laganje za eurozonu, neulaganje u vlastite izvore električne energije koja ti je prijeko potrebna za proizvodnju, kuhanje, šta god nam je bitno, ne kontroliraš niti jedan proces gdje trgovci itekako koriste ovu situaciju za izvlačenje profita i na kraju dana ulaziš u bojkot za koje me ne bi iznenadilo s obzirom na prljavost igre da vlada zapravo i stoji iza tih stranica koje pozivaju na bojkot. To je prljava igra. Gdje kreiraš inflaciju, ne znaš sad šta napraviti, ne govoriš o njoj i onda udaraš po trgovcima kojima si sve omogućio da se ovako ponašaju. Jeste im davali subvencioniranu električnu energiju i plin? Jeste. Jeste im davali porezne politike da što se tiče investicija ovdje, poreza na dobit šta god, da dođu ovdje? Jeste. Jeste smanjivali porez na dodanu vrijednost i ostale poreze jeste. Znate koji je zaključak? Svaka vaša intervencija koja se sad događa dovešće do dodatnog porasta cijena. Evo Vlado, molim vas, nemojte više izlaziti u nekakve vaše mjere gdje ćete vi intervenirati sa određenim fiskalnim politikama, gdje ćete dovesti do dodatnih porasta cijena. I ako će sad premijer doći i reći mi smo pokrenuli sada nadzore, pitat ćete ljudi gdje si ti bio zadnjih 5-7 godina. Pogotovo nakon ulaska u eurozonu kada znaš da će ti skočiti cijene i ako si javnosti komunicirao da će kava narast samo za 2 lipe, ti nemaš kontrolu sa osnovnim agencijama da ti trgovinski lanci izvlače profite na ovaj način kao što smo objasnili pomoću ovih pipa za hladnu vodu. Evo, klasičan primjer. Ne da nemaš kontrolu nad pipama, nemaš kontrolu nad staklenkama u Podravci gdje imaš vlasničke pakete. Gdje si ti unutra, nemaš kontrolu. U ime Kluba zastupnika Mosta i nezavisnog zastupnika Josipa Jurčevića nastavit će zastupnik Troskot. Izvolite.